25 godina traje druženje osječkih umirovljenika, Pošte i Telekoma, a ovo je 12. po redu izložba. Prilika da se i u zlatnim godinama otkriju neki novi talenti. Da mi netko rekao da ću tad nešto slikat, nešto raditi, ne bi vjerovala. Tako da ovo mi je kao nekakav ispušni ventil u ovim danima, sad kad ne smiješ van, nema druženja, pa onda je to. Sam probala sa bojama na neki način si naći popuniti dane. Tako da to je kod mene nekakav apstraktne boje koje mogu popuniti platno. Možete u njima vidjeti svašta, neko vidi nešto, tako da je to po meni zanimljivo. I dok neki naginju apstrakciji, Marija se najugodnije osjeća dok slika pejzaže. Prije sam radila uvijek pastel, a u zadnje vrijeme radim akvarel, zato što je akvarel najteži, ali najljepši. Najveći izazov. Najveći, da. Slike prate i ovi lijepi adventski vijenci raznih veličina i oblika. Svake godine imamo najmanje dvije izložbe, to je jedna pred sam Uskrs, a ova je pred Božićne blagdane. I tako evo uvijek nastojimo da to bude bez obzira na situaciju koja je prisutna. Naše kolegice i kolege su se potrudili napraviti slike i rukotvorine. Udruga umirovljenika HPT Osijek broji preko 200 članova, nalaze se u brojnim aktivnostima, od sporta do umjetnosti. Ponosni smo što imamo priliku ovako nešto zaista lijepo podržavati kao grad Osijek za naše umirovljenike. Čestitam im na ovom prekrasnom trudu i radu koje rade svake godine u ovo adventsko vrijeme i božićno vrijeme. Izložba je prodajnog karaktera i može se pogledati do Božića u prostorijama udruge u Tvrđi.